koriste povlastice namijenjene građanima poput APN-a i ministar Banožić ranije Božo. Mislim da je to moralni šrot koji ovu zemlju dovodi do stanja hrđenja. A tolerancija na hrđu je jedna od odlika dobrih metala, ali malo će ovdje, posebno ne hrđajući. To je šrot. I to trebaš stvarno biti mustra da ti to padne na pamet. Ja naravno sam čuo negdje za takve kredite i onda sam na kraju gdje je prišlo dvoje, troje mojih suradnika koji su dužnosnici. Dužnosnici, dakle nisu službenici. Oni dolaze sa mnom, odlaze sa mnom, dakle neke spere čista voda, neke druge iz nekog drugog sustava prljava voda. I ljudi kažu, ili, ja bi se isto javila. Ja bi se javio, imam 30 godina, nemam nikakvu imovinu, mada to prestao biti kriterij, sad možeš imati imovinu pa se javiti za taj kredit. Ali nikome nije palo na pamet. Dakle, iz kruga mojih suradnika. Opće na pamet, jer zna da bi ga izbacio van. Odnosno, zato i radim. Radimo zajedno jer takvim ljudima to ne... Paš će im na pamet, ali će reći ono, joj, to nije čisto. Dakle, teza da smo svi jednaki građani pred zakonom stoji. Ali naravno da je uvijek, kao i u svakom ljudskom razgovoru, ako ne držimo figu u džepu, da je treba malo pojasniti. Dakle, imamo kategoriju dužnosnika koji su prema zakonskoj regulativi, koja nas nazi već 10 godina, prema regulativi o sukobu interesa, ipak nešto drugo nego obični građani. Zašto svaki načelnik općine i svaki niski i najviši dužnosnik mora prijaviti su svoju imovinu? To je nelagoda, ljudi to ne mogu raditi. Dakle, mora u svakom trenutku biti spreman ili spremna dati svaki odgovor na pitanja iz inače privatne, pa pomalo intimne sfere, koliko imaš računa, koliko si dobio, to su privatne stvari, ne vrijede za dužnosnike. Dakle, hoćeš biti dužnosnik, to ne znači da ako ti se upalila ta sretna lampica, možeš poharati sve što ti se nađe na putu i uzeti korist od svega. To mislim. Ne? To pitate zbog koga, zbog ovog nesretnika koji Plenković drži dolje na to mjesto. Gledajte, ja samo mogu poručiti da je to Plenkovićev problem, a da tih 100.000 eura koje je dobio na kredit, o tome sam vam rekao, što mislim, to je naprosto jedan način ponašanja. Dakle, postoji jedna grupa, jedna politička organizacija koja smatra da je to sve njihovo i da su na trenutak nedodirljivo plebstvo i šljahta, a u drugom trenutku obični, mali, skromni građani koji se trebaju boriti za svoju zraku sunca i to je to. A priča da smo u tome svi isti, nismo svi isti. Međutim, tih 100.000 eura, ja ne znam je li ih on podigao zato da si kupi kuću, država mu je omogućila sve u životu, on i supruga su županijski politički paraziti, cijela familija, cijela zadruga to sisa. I sada ovo, ukoliko je to digao, da bi tim novcem nadoknadio državi štetu koju je kriminalnim radnjama, o čemu govorim potpuno otvoreno, su dokazi tu. Oni su naprosto preočiti, dakle šteta je nastala, sve je jasno. Da nije tako jasno, bio bih suzdržaniji. Možda je tih 100.000 eura podigao kao dio napora da državi vrati štetu koju je namjerno napravio sa onim manipulacijama sa najmom onog poslovnog prostora, radi čega je podnesena kaznena prijava koja godinu i pol dana stoji u DORH-u, odnosno u USKOK-u. Ali mogu samo poručiti da to nije dovoljno, jer šteta je 500.000 ili 400.000 eura, morat će još. A još je tu prije svega kaznena odgovornost. To nije dosta. Jeste li kako žalili zbog svog kredita za stan? To me stvarno pitate ili mi servirate na voleji? Ne pitam vas. Zašto bi? Mislim, jesam požalio da ne... Ako ste dobili duže rok otplate... Ma ne, a koliko sam dao kolaterala? He. Kako duže rok otplate? To je privatna banka. Pa oni žive od toga. Hoćete me pitati drugčije, da vas poštedim? Mislim, morat ću odgovoriti, ovo što pitate je van pameti. Pa zato što sugerirate da sam dobio povlasticu, nisam. Kamata je 6% bila. Jesu drugi građani? I opet me tjerate, opet... Duži rok otplate. Da, svako bi ga dobio. Svako bi ga dobio kada bi ponudio takve kolaterale. To je bio kredit s kamatom od 6%. Kako vam to sad zvuči? Vjerojatno bi skočili iz kože kad čujete 6% kamata. To je bila jesen 2008. Ne? I nevjerojatno da to još nismo absolvirali, ali mislim da su hrvatski građani shvatili. Ja sam nakon toga dobio parlamentarne izbore i to jako uvjerljivo. Nikada ispod 30% moja stranka i lista nisu dobile na državnoj razini, da bi džim proti bilo do 80% na predsjedničkim izborima ili malo manje. Nego, dakle,
Kad dođete u banku, posebno u to vrijeme, kad su se krediti ljudima uvaljivali po svaku cijenu, da ne bi ispalo da je možda to nekakva povlastica što sam ja to dobio kredit, a pola Hrvatske je zarobljeno kreditima u Švicarcima. Ako banke su fektale ljude, kako se ovdje veli, huckale su ih da uzmu kredite. I kad nekome date, vi i cijela obitelj, ko se god mogu udružiti kolateral i pravo, stvarno pravo ovoga, hipoteke na stanu u Zagrebu, na kući, na moru, ako to vrijedi 50% više prema procjeni banke nego kredit koji sam podigao, vi mi ga ne bi dali. Zato kad sam imao 42 godine, ne 40. Banka je bila zaštićena, ali niste mi to trebali pitati, jer sad opet moram se vratiti na HDZ i na tu bratiju i na one koji im služe dok se to događalo. Dok sam ja na to morao davati odgovore i dao sam ih u Saboru pokvarenim HDZ-ovcima u to isto vrijeme. HDZ-ovci koji su radili u državnim firmama su se kačili na kredite Hrvatske poštanske banke. Hrvatska poštanska banka je banka koja radi na kredite. Kao i jeste, kao i Zagrebačka. Ima sve kriterije iste i kamatne stope u rasponu od nekoliko postotaka ili promila, dakle, skoro su iste. 6% na 20-godišnji kredit, 5,8, to je to, 6,2. Kamata koju sam ja to plaćao je veća nego bila na kredite u Zagrebačkoj banci, jer nisam si mogao priuštiti 5,8 koliko sam mogao dobiti u Zagrebačkoj banci. Bilo mi na kraju krajeva dugoročno sve jedno i dalje vraćam taj kredit. Okay? I živim u stanu koji sam kupio, prethodni sam prodao i tu nisam zaradio bog zna kako, tako da tu razliku i dalje plaćam. Kamata je danas manja, kao za sve, kamate su pale, ali i dalje je visoka u odnosu na ono s čime se danas kreće. U to isto vrijeme, dakle, kad moram razno raznim Šukerima i ne znam ko su sve već tamo bili ministri i objašnjavati očitu stvar, zato što, mislim, to su provokatori, ali ne mogu reći, neću s vama razgovarati, dić nosovno i otići svoj putem. U to isto vrijeme, ljudi u vrhu Ministarstva financija dobijaju kao privatne osobe povlaštene kredite u Hrvatskoj poštanskoj banci. To je inače bila banka u strašnim gubicima iz kojih ih je zvukla moja vlada koja je došla nakon toga, ali uredno, recimo, za državnog tajnika, čije ime sad neću spomenuti, ali koji je bio opjevan ministar financija do prije godinu dana, a tada samo državni tajnik, on je lijepo bio član nadzornog odbora, po političkom položaju, i za njega kamata 3%. Meni 6, njemu 3%. Njemu rata manja 1500 kuna mjesečno, za isti kredit. Aha, kako je to slatko. Dakle, tretiran je kao zaposlenik banke. Na to imaju pravo samo zaposlenici banke. On je politički sluga. Međutim, ajde, to u jednom trenutku prestaneš biti. Pa onda valjda kao i za svakog zaposlenika banke, ta kamata, ako napustiš banku, koja više nema interesa da te jeftino kreditira kao svog zaposlenika, imaš klauzulu u tom ugovoru za obične zaposlenike, kakvim nam prikazuju tog budućeg ministra, koja kaže u slučaju promjene statusa, na tebe se primjenjuje tržišna kamata. Ni to se nije dogodilo. Eto. Što kažete na najamini? 15 godina kasnije. Dakle, prošlo je skoro 15 godina. Ja i dalje plaćam taj kredit, a ekipa se okolo snalazi, nosi Rolex, ostavlja ih u auto prije nego što ulazi unutra i tako dalje. Prema tome, meni je žao što sam uzeo taj kredit, jer to nije bila poslovno najmudrija, nije me to propastilo. Danas bi drukčije, digao bi nešto manji kredit. Jer i dalje isplaćujem 600 eura svaki mjesec tog kredita, 650 točno je rečeno. I to sa kamatom koja je pala strašno. I dalje mi je glavnica još 90.000 eura, jer plaćam kamatu, to je HDZ.